zajednički pokušavamo, dakle, sindikati i poslodavci, tamo gdje imamo sindikalno organizirane radnike, a to je prije svega u dvije najveće tvrtke u javno linijskom prijevozu, znači Čazma Transu i Arivi i pridruženim njihovim kooperantima, odnosno grupaciji koje Hrvatska udruga poslodavaca okuplja, sa prvenstveno ciljem da radnici, ali ima ih negdje gotovo 7000, u tvrtkama koje okuplja ova udruga, Hrvatska udruga poslodavaca, očuvaju radna mjesta, ostanu raditi ovdje u Hrvatskoj i naravno, s obzirom na konkurentnost na europskom tržištu, kada je u pitanju cijena vozača, da im se i naravno podigne cijena rada, odnosno podigne plaća. Mora se dodjeljivati jedan od temeljnih kriterija, a koje je u konačnici sama uredba propisala, mora se dodjeljivati onim tvrtkama koje imaju autobuse, tvrtkama koje imaju zaposlene radnike i onim tvrtkama koje poštuju hrvatske propise i hrvatske zakone i podmiruju sve svoje obaveze na one plaće koje isplaćuju. To su tvrtke koje još jednom posebno napominjem zapošljavaju gotovo 7000 radnika u odnosu na jednu drugu grupaciju tvrtki koje u jednoj, ja bih rekao, divljoj liberalizaciji u Hrvatskoj pokušavaju preuzeti linije, pokušavaju preuzeti dominaciju u prijevozu, ali bez ikakvog zajedničkog, ajmo tako reći, društvenog interesa za hrvatsku državu, dakle upravo onu koja sa javnim novcem sufinancira određene stvari. Mi ćemo izgubiti vozače, cijena rada, nažalost, u ovom trenutku hrvatskih vozača ovim tvrtkama je preniska u odnosu na prvu konkurenciju već u Sloveniji. Negdje oko 500, nešto manje od 500 eura je plaća vozača u Hrvatskoj, u Sloveniji između 1000 i 1100 eura. Samo u Sloveniji. Tu konkurenciju hrvatski prijevoznici, ako poštuju sve propise, ne mogu podnijeti i naravno vozači će iz Hrvatske otići. Svima hvala što ste došli. Nažalost, smo ovdje opet radi problema, a ne radi lijepih stvari. To je očito jedan način da se mi družimo u ovoj našoj situaciji. Znači, evo kao što malo prije gospodin Novosel lijepo rekao, znači, iza nas su dvije, ja bih rekao čak i tri godine, vrlo teške. Naša situacija je bila loša još tamo prije korone, znači prije pandemije smo još bili u situaciji da je ono što je zapravo, evo sad konkretno je dokazano na zadnjim popisima stanovništva. Znači, ako gledate rezultate stanovništva, primijetit ćete da nedostaje popriličan broj građana. To su sve naši putnici. Znači, uglavnom su otišli građani iz ruralnih sredina, znači više nego iz glavnih gradova. A u tim gradovima se nalaze putnici koji smo mi vozili svih ovih godina. I mi smo upozoravali već nekoliko godina da je situacija jako teška u tim područjima i da mi moramo zatvarati linije. I dosta linije je zatvoreno. Ako gledamo zadnjih 20 godina, ja bih rekao, danas vozimo možda 20-30% linije što smo nekad vozili. A to je direktno vezano sa odnosom stanovništva. Znači, ima to vam i ono princip zapravo vrlo jednostavno. Ako u jednom trenutku se smanji dovoljni broj građana na nekom području, prijevoz više nema financijske osnove da održava taj prijevoz, on se povlači u tom trenutku kad ta linija nestane. I ta linija prvo nestane polazak u 4 jutri. Znači, te medicinske sestre koji idu na posao prestanu se voziti. Nakon njih nestaju kolci subotom nedjeljom. Znači, vi vrlo brzo dođete u situacije da dobar dio građana više ne može živjeti u tom selu i u toj općini i oni se iseljavaju ili u susjedni grad ili u susjednu državu. Razumjeli smo poslodavce da nemaju mogućnosti, da nije napravljen pravilnik u javno-linijskom prevozu koji je trebalo. To smo nekako uspjeli, napravilo se, onda se opet nije bilo sredstava, onda smo opet kod ministarstva išli i to se kao uspjelo, ministarstvo je odobrilo taj dio da se sufinancira iz državnog proračuna, međutim i onda opet nije bio kraj, radnici su i dalje bili za svoju minimalnu plaću, opet nije bio kraj jer nisu bila sredstva rezervirana za taj dio. Kada se to napravilo, sada su konačno jedan taj
ugovor o javnom linijskom prevozu se sklopio, odnosno dva, i desilo se to da i dalje to ne funkcionira, no međutim, radnici ni u jednom trenutku nisu osjetili povećanje plaće, nego uvijek su na toj minimalnoj plaći, da vam iskreno kažem da vozač ima bruto plaću oko 5200 kuna, onda znate kolika je u biti prosjek plaće, a on bi trebao 200 sati, koliko ja kažem, raditi za ti bruto plaću 5200. Znači, očekujemo u srijedu odgovor ministarstva za hitno sklapanje, odnosno nastavak sklapanja u javnoj usluzi. Iz čega očekujemo povećanje plaća. Model Slovenije da se primjeni kroz iduće mjesec, dva dana, jer je sve napravljeno, svi dokumenti su donošeni. Da ta obstrukcija, prije svega ljudi iz ministarstva, sumnjivih povijesti i odakle su sve došli, ono što je nama poznato, da ne to napravlja, ako oni to ne mogu, neko ministarstvo promijeni ljude, odnosno ne promijeni ministra. Neka vlada promijeni ministra. Ako se to ne desi u skorije vrijeme, jer ne dobijem pozitivne odgovore, mi smo spremni na veliki prosvjed, odnosno štrajk, gdje bi se obustavio kompletan javni prijevoz u Hrvatskoj. Znači i osnovne škole, i srednje škole, međužupanijski prijevoz, različki prijevoz, prijevoz vojske i svega ostalo. Praktički naši otoci bi bili ucijepljeni od kopna. Ovo bi trebalo biti jaka poruka vladi, prije svega premijeru, da ljude koji nisu sposobni odraditi europske uredbe, da nije mjesto u njegovoj vladi.